srce. Evo, današnja kateheza je usmjerena na to, odnosno tematski je takva da nam želi reći i govoriti i zajedno želimo produbiti to tko je to Isus kao učitelj i kao vođa, odnosno da upoznamo Isusa kao učitelja i kao vođu. Evo, možda bi zato bilo dobro na početku definirati malo pojmove. Ovako nekad mi mislimo da na prvu dosta toga razumijemo, a zapravo kad malo ovako uđemo u neku dubinu, neke riječi, neke rečenice, neke misli, onda zapravo vidimo kako je široko značenje te neke riječi, rečenice, neke misli i kako nam još i puno treba za spoznat, kako ima prostora tu i za naše nekako vlastito spoznanje. Pa evo, prva riječ u toj današnjoj rečenici i današnje kateheze je upoznati. Pa mi dosta često koristimo tu riječ upoznati, da sam ja upoznao nekoga u onom trenutku kad sam ja pružio nekom ruku, rekao svoje ime i prezime, koliko imam godina, što ti ja znam, te neke onako informacije sa osobne iskaznice, i to bi sad kao bilo dovoljno za neko upoznavanje. To bi sad kao bilo dovoljno za to da ja kažem da sam ja upoznao nekoga. Ali evo, mislim da sami možete dokučiti kako je to plitko. Evo, ja sam, da ne nabrajam sad nekakve osobe iz društvenog, političkog, estradnog života, mogu onda reći da sam ih upoznao. S tim što sam se s nekima možda rukovao, što mi se neko predstavio imenom i prezimenom. Ali, evo, mislim da osjećate kak je to plitko. Kak je to sad, evo, da samo to, da se meni neko predstavio, da sam se ja nekome predstavio i da na tom ja temeljim i govorim da sam nekoga upoznao, mislim da sami možete dokučiti, evo, kako je to zapravo, evo, nedovoljno. Kako je to zapravo, evo, nije baš da u potpunosti mogu reći da nekoga poznam. Dok s druge strane, tu istu riječ, ja poznam nekoga, pa na primjer koristi moj tata ili koristi moja mama, kada govore se o sebi međusobno. Evo, oni su već preko 30 godina u braku i onda kaže moj tata, pa ja nju dobro poznam, ili moja mama kaže, ja svog muža dobro poznam. Mislim da osjetite razliku, jel? Kak je ta jedna ista riječ, ali u dva nekakva konteksta, sasvim različita, uopće na neki način kao i da ne govori o istome, jel? Ovako, evo, kad ja sad, evo, vi mene tu znate par mjeseci, znate, jel, opet koristimo tu riječ tog istog korijena, znati, spoznati nešto, mi se kao sad tu nešto znamo. Mislim, možda me znate izgledom, možda znate moje ime i prezime, jel? I ja vas isto, evo, izgledom dobro, evo, raspoznajem tko je tko, muško, žensko, jel? Dobro to raspoznajem, jel? Dobro, evo, znam nečija već imena na pamet, jel? Ali puno bolje znam ljude s kojima sam živio, evo, 4 godine prije nego što sam tu došao, na prijašnjoj župi, jel? Iako, evo, vi kažete da me znate, ja kažem da znam vas, ali osjetite tu razliku, jel? Da ja poznajem neke ljude isto imenom i prezimenom, ali poznajem ih malo i dublje. Poznajem ih malo, evo, bio sam bliži s nekim ljudima, jel? S nekima sam ljudima i skupa putovao i na hodočašća i s nekim sam ljudima i u blagoslov kuća i na druženja i razne stvari, jel? Iako imam svu dobru volju upoznati svakoga od vas još bliže, opet
ne mogu to sakriti da neke, s kim sam prije provodio vrijeme, puno bolje znam od svakoga od vas. Evo prva stvar koja nam u toj riječi poznanje, spoznaja na neki način dolazi do izražaja, pa to je vrijeme. Trebaš si dati vremena. Ne možeš ti upoznat od jedan put cijelo gradivo. Dijete ne je učilo matematiku cijelu godinu i sad od tjedan dana nabubat sve to u glavu. A nije ni taknuo, niti jedan put nije probao upoznat gradivo. Niti po zadaći, niti po knjigama, niti po učenju. Niti jedan put to dijete nije željelo upoznat to gradivo, skužit ga, približit se tom gradivu i sad u tjedan dana nabiti sve to u glavu. Pa nije nemoguće, ali koliko neko kad je redovito se s knjigom družio, provodio s tom knjigom vrijeme, bolje zna neko gradivo od onoga tko u jedan dan pokušava si nabiti ovu knjigu u glavu. Sam, na primjer, prepoznajem neke stvari, u nekim stvarima sam ja već preko 10 godina. Na primjer, čitam Sveto pismo već 10 godina. Čitam nekakvo duhovno štivo već 10 godina, I sam primjećujem u nekim svojim bilješkama, kako su onako, kad čitam neke svoje stvari, neke svoje bilješke, neka svoja razmatranja od prije 10-9 godina, kak je to plitko, kak je to i onak nekako i dječački napisano. A sad sam malo dublje u svemu tome, Sad malo ipak sam detaljnije upućen, Shvaćam i kužim i sad normalno da i onda i moje misli su razvijenije i sve te nekakve stvari i moja upućenost u sadržaj teksta je puno drugačija, pa baš zbog toga. Pošto provodim vrijeme s takvim stvarima već 10 godina. I mogu onda reći da poznam to, a i prije 10 godina sam govorio da sam nešto upoznao, zato što sam pročitao jedan put, stranicu Evanđelja iz Svetog Marka, prva stvar. Znači, za spoznaju. A sad mi pričamo o spoznaji Isusa kao vođe i kao učitelja. Prva stvar, dati si malo vremena. I uvijek propitkivati to naše spoznanje. Druga stvar, osim vremena, uvijek je dobro malo propitati nekad, da li ja nešto dobro poznajem. U stilu, mama i tata mi govore već 30 godina, preko 30 godina sad dobro poznaju, ali i vi koji ste u braku i 30 i 10 i 50 godina koliko ste već, pa i sami ste doživjeli to da ste možda, kako godine idu, ne možda tako učestalo, ali opet nešto novo spoznali od svoga supružnika. Možda to više nije onako učestalo kao u prvoj godini bračnog života, kad na tjednoj bazi ja spoznam nešto novo o svojoj ženi, o svome mužu, ali možda isto nakon 50 godina, kroz pola godine, godinu dana, opet ispada da opet ja sam nešto skužio novo o svojoj ženi, o svome mužu. Znači, druga stvar. Dobro je uvijek propitati svoje znanje, pa makar si i majstor u nečemu. Onaj tko je majstor u nečem, doktor u nečem, onaj tko je usavršava se u nečem, pa on će uvijek propitkivati samoga sebe. Pa on će uvijek tražiti nekakav izazov. On će uvijek tražiti bolje od sebe. On će uvijek, pokušavati, vidjeti, spoznat, ući u nešto još dublje. Da li ja zaista to tako dobro znam kao što si mislim, Kao što sam si ja to tako zacrtao, kao što ja tako nekako mislim. I treća stvar, kod te riječi spoznaja, upoznati, to je jedna riječ koja bi bolje opisivala ovu današnju riječ koju koristimo u naslovu ove kateheze, a to je otajstvo. Otajstvo, to je, mogli bi tu riječ prevesti na hrvatski jezik također kao i tajna. Ali pazite, tajna
je nedokučiva. Znači tajna, ako ja imam tajnu, ja i neko imamo tajnu, nitko to više ne može spoznati. To je nedokučivo za sve vas. To vi spoznat ne možete nikada. Na primjer, ja i pater Luka smo si nešto podijelili i rekli to je naša tajna. I to neće niko saznat od vas. To vi da potkupljujete, da ovo, da ono, ne možete spoznat sve da ih hoćete. Prije nekog vremena sam čitao ugovor Svete Stolice i Hrvatske. Čitao sam ga ovako radi svoje vlastite znatiželje, a i čitao sam ga zbog toga što volim takve stvari znati, prvenstveno, a i taj ugovor Hrvatske i Svete Stolice uvijek ovako po medijima se provlači kad su stvari nekakve financijske naravi, ali to je jedan dio tog ugovora, ali također i jedan dio tog ugovora Hrvatske i Svete Stolice također govori da svećenik također je, možda ću sad parafrazirati, neću sad možda citirati detaljno, zato što se tako detaljno već i ne sjećam, bilo je to već prije nekog vremena, ali da svećenik na sudu također ima profesionalnu, zbog svoje profesionalnosti svoga rada, onoga što čini i radi, također ono što mu je rečeno na ispovjedi ne mora to koristiti kao dokaz na sudu. To znači, pa makar neko rekao da je ubio, silovo, otrovo ili što ti ja već sve znam, i sad mene pozovu na sud, ja kažem ja sam svećenik, ja sam ispovjedi i to je dosta. Od mene se neće ništa saznati, jel? Znači, kao što svećenik ima tu mogućnost, sudac, odvjetnik i tako dalje, da, znači, zbog profesionalnosti svoga posla, te neke tajne ne mora govoriti. Evo, tajna je nešto što je nedokučivo. Nikad nećeš upoznati to. Nikad to nećeš shvatiti. A ovo tajstvo je kao vršak sante leda. Ja nešto vidim, upoznajem, ali dubina je još velika. Znači, vršak sante leda ovak se vidi, a ispod je to ovoliko. Ili možda slikovito govoreći, jednom prilikom sam gledao nekakav dokumentarac o jednom čovjeku koji je znao komu je mama, a nikad nije znao komu je to tata. U stilu, on je dobro znao komu je mama, poznavao je svoju mamu, svu rodbinu s mamine strane, ali upitnik jedan s ove strane. Tko je to moj tata, jel? Tko je to? I onda je bila ta sva njegova potraga i tako dalje. To znači, pa on nešto zna. Pa on zna da u konačnici muškarac je neki bio potreban u svemu tome, da ja postojim. Znači, ovak nešto zna. Zna da je to neko muško. Ali ispod toga je dubina. Ime, prezime, odakle, čiji je, šta je, kakav je, karakter, ovo, on, sve te nekakve stvari njemu su pod upitnikom. I onda on istražuje. Onda on tim modernim metodama, nekakvim raznim, istražuje, pronalazi, kuži i tako dalje, i onda dolazi i otkriva u konačnici svoga oca. Ali je bio potreban nekakav hod. I kad je skužio ko je njegov tata, sad je opet potrebno vreme da on skuži gdje smo si mi slični, kako mi funkcioniramo i tako dalje. Da li kužite i primjećujete razliku? Da li to shvatljivo? Jel? I to bi sad, dragi brate i draga sestro, to je ono o čemu mi danas govorimo kada mi govorimo da mi kao kršćani cijelo vrijeme želimo upoznati Isusa Krista. Mi u vjeri. Pa mi kao ljudi, zemljani, dala nas je ova zemlja, tu živimo i postojimo, ali vjera upravo i je to jedno tajstvo, taj jedan vršak sante leda koji, kad mi ulazimo u vjeru, kad mi ulazimo u odnos s Bogom, pa nama se otkriva, onda nam se pokazuje tko smo mi to u konačnici, u potpunosti. I kako sve smo dublje i dublje u vjeri, kako sve više i više prijanjamo uz Boga, kako smo sve mi bliže i bliži Bogu, pa tako mi tu santu leda otkrivamo.
tu cijelu duboku pozadinu mi kužimo, shvaćamo, otkrivamo tko smo, što smo, zbog čega, zašto, svjesnije živimo. Jel? Mi smo bez vjere kao dijete bez oca. Odnosno znamo ko nam je mama, ali znamo da i tata tu neki treba biti, ali onda nam se otkriva nebeski otac. Jel? Isus nam otkriva to nebo, ta vjera, to što je gore, da je to nešto što nas nadopunjuje, što nam otkriva i smisao našeg života i našeg postojanja i našeg u konačnici predodređenja, zašto smo mi to, odakle dolazimo, zbog čega. Mnoge te neke upitnika, pitanje koja mi nosimo kao ljudi s kojima se mi susrećemo, evo, otkrivaju nam se u vjeri. Znači, potrebno vremena, jel? I, znači, to je jedno tajstvo. Spoznajemo, znači, kužimo sve bolje, sve više ulazimo u to. Potrebno nam je vremena. I sada mi pokušavamo si dati vremena kroz ovakav susret jedan, zajednice, kroz osobne susrete, da otkrijemo, da znači čeprkamo, znači prstima, otkrivamo, sve više shvaćamo, upoznajemo, ni više ni manje nego Isusa, ali kao učitelja. Sad, ima nekoliko trenutaka u Svetom pismu, u Novom Zavjetu, kada nam se Isus otkriva kao učitelj. Kada Isus konkretno svojim učenicima govori ja sam učitelj. A evo, na primjer, možda prva stvar, evo, kad bi si ovako također stavili neku razliku, pa koja je razlika između učitelja i onoga koji je kontra, nasuprot njemu, učenika? Pa to je, isto slikovito govoreći, pa da je učitelj netko tko je krut, a učenik je netko tko je elastičan. Jednom sam prilikom gledao isto tako na televiziji, nekakav dokumentarac, nekakvo globalno sjelo, ne znam li to uopće više i postoji, tamo neki lik sa žicama je izrađivao nekakve skulpture, jel? Nekakve figurice i tako dalje. I elastična žica, i onda on od tih žica i zaista interesantno onako napravi tamo razne likove, što ti ja znam, životinje, zgrade, ljude, interesantno. Samo zašto? Zbog čega? Zbog toga što je to savitljivo. Čovjek ima nešto u svojoj glavi, predodžbu nešto kako bi trebalo izgledati i on se zabavlja. Vrti tu žicu, okreće, mrda i sve to čini, radi da bi u konačnici oblikovao nešto. A evo upravo je to slika učitelja i učenika. Pa, na primjer, sad dijete mora biti elastično koje ne zna koliko je 2+2, a učitelj mora biti tvrdo na toj strani i ne da se zamislite da je učitelj elastičan, jel? Pa ga pita dijete koliko je 2+2, ono kaže, a učitelj, nekad 5, nekad 10, nekad 17, jel? Onako, učitelj je elastičan, jel? On je cool, neki lik, učitelj, blizak djeci, dobar, jel? On je fora, neki moderni učitelj i on onak, a šta će on naučiti, prijatelju moj, jel? Za šta god ga pita dijete, može i ovako i onako. I sada je učitelj elastičan. Učitelj je neko koji je krut. 2+2, 4. I tako formira i oblikuje to dijete, jel? Tako ga uči. Učitelj je netko tko mora biti krut, tko mora biti kruta uvjerenja u predmet svoga učenja. Inače od poduke nema ništa. Jer dolaze elastični mozgovi, dolaze elastični ljudi. Netko tko tek treba mu biti utisnuto nekakvo znanje. Nekom kome tek treba u taj elastični mozak, nazovi to tako, u taj elastični razum, tek mu treba staviti kako to treba izgledati, treba oblikovati, reći mu kako neke stvari izgledaju, kako neke stvari funkcioniraju. I onda recimo, interesantno je kad Isus sa svojim učenicima hoda, pa na primjer jednom prilikom Isus treba prolaziti kroz neko selo, pa
ga nisu tamo Samaritanci pustili, pa onda dali da proklenu, tamo jedan od učenika, da grom s neba neka siđe i neka ih sve razdrma. Isus kaže, ne idemo samo dalje, Onda dosta često onda učenici, Isus tamo nešto govori kako će patit, kako će umrt u Jeruzalemu i to, i onda skuži kako se njegovi učenici svađaju o tome ko će biti najveći u kraljevstvu, i onda onako, sad a Isus kruto stoji u tome da on treba služiti, krut je u tome i ne popušta. Ne daje si sad s tim da dobro, Petar, ti ćeš biti predsjednik, jel ne daje si u tome, dobro, nek samo pola sela udari grom, Krut u tome, Kad vidimo Isusa kako on to čini, ne da se pomjeriti ni lijevo ni desno. I u konačnici Isus u svojim učenicima, prije nego što će zaista pokazati tko on jest, što on jest, pa to je kad on njima pere noge. I onda im govori, od sad vas više, braćom vas naziva, želim malo, taj svoj odnos međusobni malo produbiti, malo više približiti, ali on upravo u tom trenutku kao učitelj, želi prat noge, želi nekom služiti. Da pokaže njima i da ih oblikuje na takav način. I ona jedna stvar koju nismo još rekli što se tiče poznanja, to je agere sequitur esse. Ima jedna stara latinska koja nam govori da mi čovjeka poznajemo po njegovim djelima. Mi znamo da je neko dobar majstor po djelu, kako je neko napravio nešto. Ne po priči ja sam dobar majstor, nego kako si ti nešto napravio, dobar majstor. Znači kak ja radim, moja djela, ne priče, govori i što ti ja već sve znam, nego djela, konkretne stvari, rukama, nogama, kako li već. Kad ja učinim nešto, napravim, po tome se poznaje jesam ja dobar majstor ili nisam dobar majstor. Po tome isto upoznajemo nekoga, A onda Isus upravo kao učitelj, želi svojim djelima pokazati i u konačnici svojim križem. Utisnut u ljudske te mozgove. Oblikovat naša srca, oblikovat naš razum na to šta to mi trebamo činiti i raditi. Na šta to mi trebamo biti elastični, u šta to mi trebamo biti poučljivi, Dosta često, mi mislimo da moramo biti, znalci u crkvi, u znanosti, u ovome, u onome, u sociologiji, u odnosu s ljudima, dobro, sve to je pomoćne su sve to stvari. A znate zašto je crkva tu? Pa nama je križ u sredini, zbog čega? Pa da naučimo ljubiti. Pa zbog toga je križ u sredini crkve. Pa zbog toga je križ u tvom dnevnom boravku. Kak je učitelj radio, da i nas oblikuje, kao onu žicu, ono što onaj majstor radi. Da i mi da i mi dozvolimo biti elastični u tome, da se damo oblikovati tako. Ako ću ja krut ovak stojat, krut sam, ja sam sad kruti učenik i ne dam si ništa reći, onda neću biti poučljiv, onda me te ruke Božje ne mogu oblikovati čovjeka koji će ljubiti. U čovjeka plodova duha, radosti, mira, velikodušnosti, dobrote. To je ono što Isus želi mene i tebe poučiti. I to ste sad već u tom dijelu, ili ste ga već prešli čitajući knjigu, raspravu. Ali Marija upravo nas želi dovesti do tog trenutka, da mi vidimo i gledamo kao učenici kako Isus pere noge i usvajamo to u sebe. Kao 2+2 da je 4. Kao što ćemo usvojiti u matematici 2+2 4. Kao što ćemo nominativ tko što osvojiti u hrvatskom jeziku. Kad kruti učitelj iz hrvatskog, to nam kaže da je to tako, a ne drugačije. Kruta učiteljica iz matematike 2+2 kaže da je tako, a ne drugačije. Iz engleskog gramatiku, Kruto, tako i ne drugačije, Isus kruto pere noge. Isus kruto svojim učenicima govori kako treba biti razapet,
na križu, Isus kruto blagoslivlje druge, da bi mi to znanje usvojili, prijatelji. Evo, da bi mi isto bili tako oblikovani. U protivnom, što se nama dešava, mi padamo na testovima. Evo recimo, što su naši grijesi? Pa naši grijesi su samo rezultati našeg života. Kao što dijete u konačnici rezultatima svog nerada, nepisanja zadaći, nečitanja, rezultira jedinicom iz matematike. Pa šta su naši grijesi? Pa isto rezultat nekakvih nepročitanih knjiga, nekakvog neusvajanja Božjeg zakona, neusvajanja Isusova primjera, neljubavi i sam rezultira grijehom, jel? To je samo rezultat. Pa kad si radite sad ispite savjesti, pa kad evo pripremate se za životne ispovjedi, pa nemoj samo rezultate govoriti, jedinica iz matematike, jedinica iz hrvatskog. Jel, tu sam pao, jel? Pa došao si nekako do tog pada. Nije to samo tako došlo. Situacija je samo se stvorila i pokazala da ti znaš za jedan. Učitelj je namjestio test, stavio te pred ploču i sam je pokazao tvoj nerad, jel? Tak isto i život. Dođu situacije, prilike i onda mi kao zgriješimo, jel? Pa Bog je to nama tak narikto malo namjestio da nam pokaže šta mi to trebamo čitati, s čim se mi to trebamo zabavljati. U šta pouka mora biti moja i tvoja. Gdje to mi još trebamo biti fleksibilni? Gdje se mi to još trebamo dati oblikovati po Isusovim prstima, jel? Koji su to momenti, koje su to prilike, jel? Koji su to trenuci u mome i tvome životu? Evo da nas Isus oblikuje, jel? Da nas učini zaista svojim učenicima. I Isus vođa. Tko je vođa? Pa vođa je netko tko nam daje sigurnost. Zahvaljujući vođi, cijela ekipa iza njega ide. Vođa je netko tko, zahvaljujući tome što ide prvi, daje i meni, tebi također mogućnost i jedan luksus da ne moramo misliti. Vođa ide, idemo za njim. On je odgovoran, jel? Mi svi iza njega i doviđenja. I onda nam je evo Isus upravo kao vođa, kao netko tko je prvi, kao netko tko je primjer, kao netko tko je stao prvi. I vođa je također netko tko, zahvaljujući tome što se najviše trudi, je vođa. Ne zato što je vođa što lijepo izgleda. Vođa se najviše trudi, zato je on vođa, jel? Zato što se najviše Isus je trudi, zato što na neki način krči sve te putove da mi možemo ići za njim, pa daje nam jedan luksus, prijatelju. Pa da je to pravi put. Ljubit, prat noge. Evo da je to ispravan put. Da na takav način Božji, kako se mi dajemo oblikovat, da na takav način kako mi upoznajemo Isusa, da je to u konačnici za mene i tebe spasonost. Da je to u konačnici za mene i za tebe kao pastir, kao vođa koji vodi svoje stado i napokon na pašnjaka ga vodi. Daje mu jest, daje mu hranu, odnosno daje mu u konačnici spasenje. Evo pa neka upravo ta 3 pojma koja smo sada nekako i razlučili, o kojima smo sada i pričali, također budu dio i našega života. Da si uvijek damo prilike upoznati Isusa što više, propitati svoju spoznaju o Bogu, jel ja to znam ili ne znam. Pa ja i koji sam svećenik, i ja se propitujem, znadem li ja i shvaćam li ja evanđelje. Bez toga nema na neki način napretka i upoznavati. Znači da je to proces, da je to dati si vremena i ne na neki način svoje neznanje s kojim se susretneš smatrati kao neko prokletstvo. Bogu hvala kada otkriješ nekakvo neznanje. Onda druga stvar upravo, da smo mi uvijek učenici u odnosu prema Isusu. Znači uvijek biti fleksibilan, ne krut u odnosu prema Isusu. Ne sad sa ovakvim rukama, ja slušam evanđelje, jel? Ja slušam Isusa, ovak sam stavio ruke, jel? I kaj će on meni reći, jel? Kaj bu on tam svećenik i kaj, jel? I sad bu on meni popoval, jel? Ako si tak krut, onda nećeš nikad skužiti, šta to znači, jel?
Odi u razred, onda nek mali klinac dođe u razred ovako i nek kaže učiteljici, učitelju, kaj buš ti meni govoril, i nasljedno kako će to završiti. Popravini na kraju godine, jel? Pa u razred. Tak to završi, jel? Kad je kruto dijete i ne da se poučiti u predmetu, jel? I vođa. Pa idemo za Isusom tako kako je pokazao, jel? Tu nam je dao sigurnost. Evo, čak imamo jednu, na neki način, evo, i luksus, ne mora misliti, on ide za njim i doviđenja.